Lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Evo, rješavamo ovaj zadatak i zanima nas koji je broj rješenja ove jednadžbe. Tako, imamo 4 ponuđena broja. 4 ponuđena broja. Ja ću krenuti. 2x minus 5 na kvadrat. Prvo ću to kvadrirati. 2x na kvadrat je 4x na kvadrat, minus 5 na kvadrat je 25. Tomu ne pazi. Šta je? Pravilo. Halo. Da, znači ovaj kvadrat razlike moramo poštivati pravila. 2x, znači ovo je prvi, minus, a 5 je drugi. Idem. Prvi na kvadrat. 2x kad se kvadrira, ja ću to odmah, da je to 4x na kvadrat. Minus dvostruki prvi puta drugi. 2 puta 2x puta 5. Plus drugi na kvadrat, drugim je 5 na kvadrat, pa je to 25. Minus, sad ovdje trebam izmnožiti svaki sa svaki. X puta x je x kvadrat. X puta minus 2 je minus 2x. 3 puta x je plus 3x. I 3 minus 2 je minus 6. Ali, jesam li ja ovdje nešto zaboravio? Zagradicu. Tako je. Ovo je minus ispred. Kad imamo dvije zagrade koje se množe, a ispred njih je minus ili neki broj, tada i taj minus mora djelovati na sve ili taj broj pomnožiti. I u tom slučaju stavljamo zagradu. Matija, hoćeš ti nastaviti ovu desnu stranu? Evo. Znači ovaj sad ćemo broj prepisati, 2 ništa ne radimo, znači prepisujemo minus, otvaramo zagradu, moramo zbog ovog minusa, i zato ćemo množiti svaki sa x-om. Znači to je x minus 3x na kvadrat. Tako je. Evo ga. Dobro, nastavljam ja ovdje, znači imam 4x na kvadrat, 2 puta 2x puta 5, ovo ću odmah u komadu. 2 puta 2 je 4, puta 5 je 20, znači minus 20x plus 25. Dalje, oslobodit ću se zagradu. Minus x kvadrat plus 2x minus 3x plus 6. Kad je ispred zagrade manje, mijenja se stanje. Znači, to sam sad ovdje napravio. Jednako je, evo Matija, izvoli. Znači, pisat ćemo 2 minus x plus 3x kvadrat. I ovo je sad, čini nam se kvadratna jednadžba, tako? Tako, čini nam se. Ok, idemo sve prebaciti, kad je kvadratna, sve se prebacuje lijevo. S tim što bi ja ili ovako, ajde, idemo. Ali prvo ću s lijeve strane baš srediti. 4x kvadrat minus x kvadrat je 3x kvadrat. Onda, minus 20x plus 2x i minus 3x, to je minus 21x. Matija, Pratim. Dalje od brojki, plus 25 plus 6 je plus 31. I ovo ću preseliti lijevo. Minus 2 plus x minus 3x na kvadrat je 0. Matija, sad treba baciti boju, hoće li ovo zaista ostati kvadratna jednadžba? Neće, jer vidimo da će se skratiti. 3x na kvadrat i minus 3x na kvadrat. I onda, ako nije kvadratna, se sjećaš kako se zove? Prvog stupnja ili linearna? Linearna. X-evi ostaju lijevo. Minus 21x plus x je minus 20x-eva, jednako je. A ovih minus 31 plus 2 su otišli desno i promijenili su ovako predznak. Tako je. Minus 20x je minus 29. Hoće li se minusi poništiti? Hoće, čim dijelimo minus minusom nastaće plus. Kad dijelim s 20, Matija, koji je rezultat? 29 kroz 20. Tako je, kad to podijelim dobijem 29 kroz 20. I stvarno imamo ga među rješenjima. Evo ovdje je C. Rješenje C na onom posebnom papiru, C, križić i to je to. I sretno na maturu. Hvala što ste gledali ovaj video.